Iako je bilo neizvjesno da li će i kada uopće biti održan ovogodišnji međunarodni sajam poljoprivrede i prehrambene industrije, dobili smo informacije da će sajam šljive u Gradašcu biti održan od 25. do 28. augusta. S obzirom na aktuelnu situaciju oko pandemije koronavirusa, zanimalo nas je na koji način će biti realizirani planirani sadržaj. Ove godine ćemo mi svakako imati problem što se tiče izlagača iz Evropske unije. Ukoliko se nešto ne bi promijenilo do 10. augusta, mi smo već imali sklopljene neke ugovore sa gradom Zagrebom i sa Petrokemijom, sa Obrtničkom komorom Hrvatske i tako dalje, međutim sad je to sve pod upitnikom. Međutim, mi idemo, imamo mi svoji izlagača koji su iz Bosne i Hercegovine, tako da nećemo da prekidamo tradiciju sajma koji je već 50 godina se održava na ovim prostorima u Gradarcu. Kako saznajemo od organizatora, u skladu sa preporukama nadležnih institucija, velika pažnja bit će posvećena mjerama zaštite od koronavirusa, kako samih izlagača, tako i posjetitelja. Mi moramo svakako da poštujemo mjere koje su propisane od Federalnog ministarstva zdravstva i Federalne uprave civilne zaštite, od kojih smo i dobili odobrenje da možemo krenuti u realizaciju ovoga projekta. Naravno da ćemo preduzeti sve mjere koje su propisane, tako da smo mi otprilike po fazama, recimo za čin otvaranja imamo mjere, imamo za mjere za posjetioce, da ne bi sad nabrajao koje su mjere, mjere za izlagače, mjere za prezentaciju i savjetovanja, kao i mjere u ugostiteljskim objektima koje mi držimo u našem ovdje prostoru. Na najstarijem specijaliziranom sajmu u Bosni i Hercegovini očekuje se da svoje proizvode predstave izlagači iz Bosne i Hercegovine i inostranstva. I ove godine će biti dodijeljena prestižna priznanja i medalje za kvalitetu sajma šljive. Ja bih ovim putem samo pozvao naše izlagače da bez obzira na svu situaciju koja je da nas podrže i da ove godine učestvuju na Gradačkom sajmu, naravno uz ove mjere koje ćemo mi preduzeti kako bi oni bili zaštićeni, kako bi bili sigurni za vrijeme boravka u našem gradu, na našem sajmu, a također bi pozvao i posjetioce da posjete Gradačac i ove godine, jer u Gradarcu se ne samo da se može sajam posjetiti, ali se može još mnogo stvari u Gradarcu vidjeti, s obzirom da nam je zatvoreno sve okolo, da ipak Gradačac ima lijepi stvari koje mogu doći kao turisti i kao posjetioci sajma. U 4 dana ove tradicionalne sajamske manifestacije bit će organizirane prezentacije najnovijih proizvoda i usluga iz sektora proizvodnje i prerade hrane i pića, poljoprivredne mehanizacije i zaštitnih sredstava. Također održat će se i niz okruglih stolova, kolektivnih izložbi i prezentacija programa iz područja poljoprivrede i biznisa.